Tope se kopna našim kosama na vatri zajedničkog smisla. Ta drevna vatra nikad nije posustala od plemenite namjere da iskali dobrotu. Cicius, Alcius, Porcius. Brže, više, snažnije, složnije, radosnije. Ljepotama snijega opijeni u visine mi smo smjeli let. Radostima igre zagrljeni, mladošću ozarit ćemo svijet. Cicius, Alcius, Porcius. Brže, više, snažnije, složnije, radosnije. Borimo se za svaki pedalj ljudske visine. Za brži prodor do čovjeka. Za snažnije ruke prijateljstva. Uzagrljaj, bratski milioni. Neki žara igre što nas čeka širom svijeta radosno zazvoni. Neprolazno proljeće čovjeka.